rekao predsjednik nevladine organizacije Sportom protiv droge Mensur Džanković. Istakao je da je putovanje bilo naporno, ali kada je stigao u Sarajevo, sve je zaboravio. Simboličnim polaganjem cvijeća na spomen obilježja odao je počast ubijenoj djeci Sarajeva. Ja se osjećam ponosnim što sam došao na ovo, da kažem, sve to mjesto. Na ovo mjesto gdje je upisano 521 ime grada Sarajeva, gdje su stradala djece i nevine žrtve. Nevladine organizacije, Dječji pokret mira, ljubavi i prijateljstva i Sportom protiv droge pozvali su vlasti da se uključe u ove i slične akcije. Akcenat je stavljen na mlade ljude koje treba usmjeriti na pravi put, te na građane koji trebaju usmjeriti svoj glas na vlast. Riječ običnog naroda valjda treba da dođe do ušiju vlasti i da se ponašaju kako narod kaže, jer ih je narod i birao. Poruka ovih nevladinih organizacija usmjerena je na vlasti Bosne i Hercegovine i Crne Gore, kao i drugih država, da preduzmu sve kako bi mladi ljudi imali svjetliju budućnost.